ninarajne plemena. Ja ne govorim o pilju, pilj je gluh. Pilj je gluh! Ne! A što ti ne želi da to boda na pravo? Ma želim, želim! Ako se želite dalje svađati, usporite malo da Bili može pratiti. Zajednica, kakva je? Zajednica! Zajednica gluhih, kakva je? Ima svoju hijerarhiju. Jesi ju poljubio? Jo, konačno razgovor o nečem lijepom. Ma teška. Upravo se protiv toga treba boriti. Nemoj biti dio mase. Što ne raspravljaj s njim samo prvo? Što bi rekao? Je li vama stalo do mene? Nismo te htjeli učiniti dijelom svijeta, jedne manjine. Ne, pa mi zašto mogu je ne ugibete? Planet Art i Teatar Exit. Redateljica Slavica Knežević. Plemena.